Jedna vreća za Bakira, jedna vreća za Čovića, jedna vreća za Dodika, jer samo tako je ispravno, samo tako treba da se podijeli, jer ipak mi smo braća po novcu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli. Moje ime je Asim Rendal, a mi idemo ono naše. Ogromne količine novca, poštovano gledateljstvo i uvažena visočanstva se slijevaju trenutno u Bosnu i Hercegovinu. Što od naših komcija susjeda, što od dijaspore, što od cijelog svijeta, jer cijeli svijet govori i bruji o tome šta je se desilo u Bosni i Hercegovini, odnosno kakve smo poplave doživjeli. Samim time postavlja se pitanje kako će se taj novac iskoristiti, da li će se sve te donacije potrošiti kako bi se ponovno vratili na bar na staro ili će se te donacije slijeti u neke privatne džepove. Samim time pogledajmo samo neke od tih donacija. Evo, sastavio sam vam neki 15 komada, dragi moji, radi se o milionama maraka, ako ne uskoro i o milijardama. Krenimo redom. Brčko distrikt je donirao 200.000 maraka poplavljenim područjima. Hrvatska šalje 10 milijuna eura za sanaciju šteta od poplava u Bosni i Hercegovini. Ona Hrvatska o kojoj smo pričali, koju smo govorili da želi da dijeli Bosnu i Hercegovinu isključivo radi otvaranja nekog mosta. Upravo ta Hrvatska šalje jednu od najvećih donacija pomoći Bosni i Hercegovini. Osigurano je 20 stanova za osobe koje su izgubile smještaj u poplavama. To je učinilo Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice. Od početka akcije Pomozi Ba, građani za 36 sati prikupili skoro 2 miliona kermi. Vlada Srednjobosanskog kantona je Fojnici, Kiseljaku i Kreševu izdvojila po 100.000 maraka. Milojko Spajić, inače premijer Crne Gore, izjavio je da je Crna Gora spremna da pomogne Bosni i Hercegovini na svaki mogući način. Hvala komšija. Patrijarh Porfir je naredio da se najugroženijim u BiH uplati pomoć u vrijednosti od 200.000 maraka. Znači i pravoslavna crkva pomaže. Brčko distrikt izdvaja 200.000 maraka za općine pogođene poplavama u Bosni i Hercegovini. Grad Cazin izdvaja 50.000 maraka za područja pogođena poplavama u BiH. HIFA Petrol je donirala 30.000 kermi za poplavljena područja u BiH. Grad Doboj će da izdvoji 100.000 maraka za pomoć poplavljenim područjima u BiH. BH Telekom je izdvojio 1,5 milijuna maraka za pomoć građanima u poplavljenim područjima. Kemal Ademović izdvojio je 60.000 maraka iz sredstava svog kabineta za pomoć poplavljenim područjima. Grad Sarajevo je već uplatio 100.000 maraka pomoći za područja pogođena poplavama. Pa čak i Snaša Ptičica iz Laktaša, sam Dodik je uplatio po 50.000 maraka lokalnim zajednicama pogođenim poplavama. Naša Ptičica iz Laktaša, dragi moji, je sama uplatila 250.000 kermi. Postavlja se pitanje gdje će ovaj sav novac da završi. Da li će da završi u obnavljanje, odnosno u obnovu, ili će da se završi u nekom privatnom džepu dole u Hercegovini. Ili će da oni, kao što smo već na početku videa rekli, bratski sve to lijepo da podijeli, jer pare se, dragi moji, trenutno slijevaju. Osim para, tu je, dragi moji, i materijalna pomoć, voda, jelo, osnovne životne potrepštine. Znači, građevinski materijal, ovo se nije vidjelo i nije se doživjelo od kraja rata, odnosno kada je se počelo završetkom rata da šalje ovakva vrsta pomoći u Bosni i Hercegovini. Znamo šta je se desilo sa pomoći koja je trebala da završi kod građana. Ta pomoć, ako govorimo o građevinskom materijalu nakon rata, je završila kod nekih firmaša, današnjih firmaša koji su tu pomoć koristili kao
početak svoje firme, početak svog poduzetništva i počeli to da prodaju i na taj način se obogatili. Znamo gdje su završile vreće sa zlatom iz Turske, znamo kako je švercer duhana postao predsjednik Republike Srpske, znamo šta je radio Čović i na koji način je se on obogatio. Samim time još jednom apelujem, svi ljudi koji želi da šalju pomoć dole u Bosnu i Hercegovinu, najbolje je da to šalju preko svojih bližnjih ili ako već mogu da direktno dole odu i pomognu ugroženom i jadnom narodu. Da završim video, kao što vidite, dragi moji, milioni, ako ne i milijarde novca će se trenutno da sliju u Bosnu. Ako su naši političari imalo pametni, ako imaju i jednu još aktivnu moždanu vigu koju im nije alkohol ili droga pojela, ovaj će novac da iskoriste u obnavljanje Bosne i Hercegovine. Ima dovoljno novca i bit će dovoljno novca da se sva ta pogođena područja obnove, ali također će i ostati dovoljno novca koji možemo da investiramo u obnavljanje i napredak Bosne i Hercegovine. Eto ga, dragi moji, što se mene tiče i što se tiče ovog videa, to bi bilo to. Morao sam da izbacim ovaj video da znaju, da znamo, da pratimo. Pratimo ih, ne mogu ni jedan korak da ne naprave, a da ne znamo šta su radili. Ako vam je se video svidio, koji svaki put, dragi moji, lajkajte ga i podijelite da dođe do što više ljudi. Ako već niste, stisnite to preplatce dugme i do idućeg gledanja i vidim vas. MG made this hard, boy. I just made it hard.